Sa mnom je u studiju čovjek kojeg sigurno znate po glasu. Već 40 godina na Radio Zadru govori prognozu i nama je svima iz medija uvijek jako raspoložen sugovornik. Duško Kraljev, zadarski meteorolog, dobrodošli. Dobro jutro vama, dobro jutro vašim gledateljima. Hvala. Hvala što ste nam se odazvali i ovaj put. Evo, mi smo vas zvali da malo komentiramo vašu omiljenu temu, da popričamo kao i uvijek malo o vremenu. Evo, krenula bih od tih klimatskih promjena. Kad sam već spomenula medije, jesmo li mi skloni uvijek malo pretjerivati kad govorimo o tome? Pa jest, volite ove jake naslove, a sadržaj nije takav, onih testova koji slijede iza naslova. Volite senzacije, što je normalno, jer to prodaje medije, to sluša zbog toga se gleda, jer ljudi vole malo da bude to bombastičnije, pa onda iz tih bombastičnih naslova i vaših najava zaključuju. Međutim, kad pročitaju sve ono što se kaže poslije toga, to baš nije tako. Jer po tim katastrofičnim naslovima mi smo već odavno trebali biti negdje druge. Trebali smo izgoriti, trebali smo se potopiti, ali nismo se ni potopili, ni izgorili, niti se namjeravamo, niti ćemo se brzo potopiti, niti ćemo brzo izgoriti. Iako ovo što ste rekli, temperature su iz dana u dan, mislim iz godine u godinu sve više, globalne temperature na nekim dijelovima zemaljske kugle su one možda čak i u srednjaku i niže, međutim, globalno gledajući, zemlja se zagrijava. Zagrijava se, zna se ko je taj koji najviše doprinosi tom zagrijavanju, a to je čovjek. Mm-hmm. Čovjek svojom aktivnošću, svojim radom, svojim stvaranjem, svojom stalnom tom pohlepom profit, ne razmišlja baš puno i ne razmišlja o ovim generacijama koje će doći i kojima treba ostaviti ovu zemlju. Nije ovo naše, mi smo ovo našli i mi moramo ostaviti onim koji dolaze iza nas. Ali eto, takvo je ljudsko biće koje želi stalno nešto novo i onda ta proizvodnja tih energija i mnoštvo ljudi koji žive sad na zemlji, nas ima preko 8 milijardi i te 8 milijardi stvara i te neke produkte ubacuje u ovaj zračni ocean. A taj zračni ocean, to je atmosfera, ona je ograničena i normalno da ona puca po šavovima, bih rekao ovako malo da se izrazim šatorački, ali ona stvarno ne može to više trpjeti i onda nam to vraća u vidu ekstrema, ekstremnih temperatura, ekstremnih vjetrova, ekstremnih poplava, ekstremnih neugodnosti, tuča i ovo što se događa, sve to posljedica, najviše posljedica naše djelovanja. Ima tu nešto i drugi dijel, ima tu teristički, ima tu zemlja u svom kretanju oko sunca, prolazi kroz različita razdoblja, godišnja i sve to pridonosi, ali čovjek je taj koji doprinosi najviše ovome. E pa sada se postavlja jedno pitanje, ali bilo je tako i znajući povijest meteorologije, poznavajući povijest meteorologije, bilo je tako i prije 500-100, tamo sa početkom srednjeg vijeka, bilo je visokih temperatura, posušne su bile rijeke, nije bilo potoka, ljeta su bila sušna. Je, točno, međutim, to nije bio ovaj uzrok koji je sada. Međutim, sad to ide puno, puno brže. I ako ovako nastavimo, stvarno nam ne ide nam baš lijepo i trebali bi se stvarno svi zamisliti, svi pojedinci, svaki čovjek treba zamisliti što on pridonosi to kvarenju te idile na zemlji i toj lijepoj atmosferi i tom našem oceanu u kojem živimo. Da, vi znate to reći da se klima oduvijek mijenjala, ali nikad ovolikom brzinom kao sad. Točno, i nikad ovoliko nije bilo tako i ekstrema. Mm-hmm. Evo, sada su velike suše u Italiji, u Francuskoj velike poplave, u Americi veliki vjetrovi, kod nas ovi skoro svakodnevne na sjeverozapadnom dijelu naše domovine i na sjevernom dijelu svakodnevne skoro tuče. E, bilo je tuča, bilo je svega toga, međutim, nije bilo ovako ekstremno i nije ovako učestalo. Često, da, svaki trenutak nešto, ali da se malo još vratim na te naslove, zapravo nam je to nekako, čini mi se svima u duhu, da volimo ono i prenijeti nekome, ne samo mediji, nego mi međusobno kad razgovaramo, joj, strašno ti moram nešto reći. A i to, ovo nikad ovako nije bilo, znate. Tako da smo opravdano, ja sam imao nekoliko susreta sa ljudima na cesti, najprije što su bila pitanja
mi dobijemo jutro kad će kiša, kad će kiša. Nama zaista sada treba ovdje kiša. Mi je to naše područje ovdje nije dobilo kišu već tako reći mjesecima, onu pravu kišu. Da, more je jako slano. More je jako slano, a i zemlja je jako suha. Aha. I sad normalno da to ljude interesira. I sad normalno da su ti upiti. I ja mislim da najviše upita dolaze o vremenu tijekom dana. Nije o politici, ni o sportu, ništa koliko dolaze o vremenu. Svi, bez obzira što vide da je van lijepo vrijeme, da je sunčano, da nema nekih... Ali će upitati kako će vrijeme i kako je sada to vrijeme. I ovako nije bilo, to nije točno. Ljudi jako puno zabrljaju. Da pitate ljude što je bilo lani u lipnju, ne bi znali. Mnogi ne bi znali kako je bilo vrijeme. Pa, a uvijek ovako... kažemo, ovo nikad ovako nije bilo. To je tako, eto, to je ta naša poštapljica koja nikad ovako nije bila, onda se tako iznenade. I kad vi vidite ljude na tim javnim sredstvima gdje kažu, ja ne pamtim za mog životnog vijeka, pa naš životni vijek je jako kratak u odnosu na životni vijek ovih zemlje, na životni vijek svemira. Prema tome mi za životnog vijeka možemo doživjeti stvarno malo stvari ili puno stvari. To ovisi kako ili gdje smo i što se događa. Da, imamo danas isto, naravno, sve kroz neku šalu, obožavatelje zime i obožavatelje ljeta. Onda se svađaju, onda ajde, evo vama koji volite ljeto, evo vam sad ove vrućine, ko može reći da je ovo dobro. Onda ovi što vole zimu prigovaraju njima, naravno, sve kroz neku šalu. A ljeto ipak puno ljepše. Za zime i ljeto nama donosi, a zima nam odnosi. Odnosi. To sam ja rekao jučer, prekjučer. To sam mislio na ovu turističku sezonu i na ovaj turizam koji nas stvarno donosi, a zimi manje više beremo neke plodove, masline ili nešto, ili idemo na ribe i sve, ali ne donosi puno. Ne donosi nam puno u tom noćanom smislu. Da. Ali nekada nije ni bitan taj noćan iznos, nekada je bitno i uživati na ovoj zemlji na kojoj nismo baš tako u prolazu. Da, a mi smo tu zapravo baš blagoslovljeni da imamo sva četiri godišnja doba relativno to proljeće više ovo nije što je bilo. Ali... Upravo naše ovo zadarsko podneblje, zahvaljujući ovoj orografiji, zahvaljujući Velebitu, Ravnim Kotarima i ovim pet ovih redova otoka, upravo je upravo daje tu ugodu klime. Tako da možda na Jadranu, sad neću ja biti neki lokalni, baš patriota, ali ima na Jadranu puno lijepoga vremena i svugdje, ali mi možemo se pohvaliti da nemamo ti nekih velikih ekstrema. Osim one naše bure, ali ta bura i ne pripada našem gradu, mislim ona pripada više ovoj našoj okolici. Onda se stalno ističe ta bura i spominje se Zadar. Međutim, Zadar s tom burom, što onom olujnom orkanskom burom koja zatvara puteve prema moru, mi nemamo neke velike veze. Kod nas bude čak i bunaca ovdje dok je tamo orkanska bura. Postoji onaj neki termin zadarska tišina? Da, zadarska tišina postoji. To je jedna moja kolegica uvela u svoju doktorsku radnju, zadarska tišina. I točno mi imamo u Zadru najmanju učestalosti, najmanju čestinu bure na Jadranu, svih većih gradova. Ali imamo i neki drugi puno boljih. Nemamo ekstremne temperature. Mi nemamo temperature od 40 stupnjeva. Mi nemamo temperature. Nemamo juga, neki orkanska koji se pojavi jedan godišnji ili nijedan. Mi nemamo nešto, imamo predivan maestral, taj kanal je tako usmjeren da imamo taj zadarski maestral koji je poznat ne samo kod nas, nego je poznat na Mediteranu i u cijelom svijetu. I što su ga prepoznali onaj jedriličari, pa se kaže Jardin za jedrenje Europe, taj naš kanal. Sve su to neki doprinosi ovoj ljepoti ovoga podneblja gdje mi živimo. Tako je, tako da stvarno možemo uživati u svakom godišnjem dobu. Ali godišnja doba ipak se sada razlikuje od onih koje ja pamtim. Vi još ne, vi ste još mladi, ali ovaj koje ja pamtim, ipak se i oni koji pamte prije mene, sigurno da su bila godišnja doba, znalo se kad je malo zima, kad dolazi to prelazno razdoblje, proljeće, kad dolazi ljeto, dosta se pomiješali. Izgubila se dva godišnja doba, tako reći izgubila se, oni su još tu uvijek, nisu nigdje izgubila. To je proljeće i jesen. Brzo izlazimo iz zime u ljeto, brzo izlazimo iz ljeta u zimu. Kao da nema jeseni, kao da nema onaj proljeća. Ali oni su tu. Lijepa su nam proljeća, ovdje su nam lijepa i proljeća, lijepi su nam jeseni. I mi žitelji ovoga podneblja ne bi se trebali žaliti što se tiče klime. Ali istina je da sam u svibnju, početkom svibnja još ložila drva, a već sredinom, krajem svibnja smo se kupali u moru, tako da je tako stvarno ogromna ekstremi, razlika.
Kako možemo očekivati vrijeme za vikend? Moramo vas malo iskoristiti kad ste nam tu. Čujte, ja sam već dao prognozu za vikend na drugim medijima, ali možemo očekivati ljetno vrijeme, sad bih rekao ljetno vrijeme. Visoke temperature mora, visoke temperature zraka, vruće vrijeme. Jedan toplinski val dolazi u narednom tjednu. Ovaj naredni tjedan do kraja mjeseca, tamo do petka, subote, bit će jedan od najtoplijih dijela do sada u ovoj godini i bit će zaista vruće i zaista lijepo biti tu ovdje i lijepo je biti negdje uz more, u nekoj hladovini borova, maslina i uživati u moru i uživati u ljepoti vremena. Ovo vrijeme što je sada trenutačno vani, malo oblaka što ima sada na zapadu, oni kao prijete da bi moglo biti sada negdje u jutarnjim satima koja grmljavina je sve najvjerojatno. Vjerojatnost za naše područje nikakva i skoro neće biti toga ništa, bez obzira što je postotak vlage jako visok, preko 70% i što pušu nešto slabije ovi južni, počeli su puhati ovi južni vjetrovi i tlak zraka je 1012 hektopaskala koji još malo i pada, ali kažem, to nam pokazuje da je jedna fronta, jedna ciklona prolazi, ali sjevernije od nas, tako da na našem području će biti zaista pravi ljetni tjedan koji je ispred nas. A dugo toplo ljeto isto tako? Ja sam sve i klimatolog i meteorolog i sve ima ovi klimatolozi koji se bavi dugoročnim prognozama i koji se dugoročnim predviđanjima, bi ja rekao, su najavili da bi na ovim zemljopisnim širinama, na ovim našim zemljopisnim širinama moglo biti dugo toplo ljeto. Ljeto sa ekstremnim temperaturama, ali ono što je najgore, što to dugo toplo ljeto će pratiti suše. A onda to je već veliki problem. Mi na sreću, kažem, imat ćemo onaj dnevni vjetar majstral koji će nam u najtopliji dio dana, sredinom dana, će nas hladiti, dolaziti nas sa mora i ublažavat će te vrućine. Tako da, bez obzira na ove ekstreme koji se najavljuju i kojih već ima na nekim dijelovima zemaljske kugle, mi ćemo ipak ovo ljeto preživjeti, ja se nadam. Dobro, jedino je to što će nam malo nedostati tog vodenog taloga, pa ljudi će gunjati, a ništa, štedite vodu, zalivajte kad treba, a treba je održati i ovo zelenilo i zelenilo isto i daje ljepotu krajolika i ljepotu ovog podneblja. Da, i kap na kap malo i tako. Evo, ne znam, možda i vi imate mišljenje o našoj temi dana. Ne znam jeste uspjeli popratiti, ministarstvo je donijelo odluku da poljoprivredni proizvođači koji koriste motiku neće dobivati poticaj za svoje radove. Znači, smatraju da se treba strojno uređivati zemlja, obrađivati između usjeva. Govorili su prije naši stari da nema kruha bez motike, ne znam sada. Sad je obrnuto. Ja se bavim malo poljoprivredom, vrtlarstvom, više iz hobija i iz gušta volim cvijeće, pa onda sadim cvijeće, manje povrće i sve, ali ja i supruga to radim od gušta, ali mislim i ovo što ste rekli, kap na kap, štedimo tu vodu jer na otocima je voda zaista zlato, bez obzira što mi sad imamo tu tekuću vodu i s vodovodom, ali onaj, dosta je skupa voda, ali nisam čuo za tu informaciju koju ste mi sada rekli, ali mislim, ja upotrebljavam motiku, prema tome ja poticaj neću dobiti, ali neću vam tražiti. Jer moj je posjed mali, ovi koji imaju, vjerojatno je ministarstvo, već ljudi promišljali kad su donijeli takvu odluku, da su došli do takvih zaključaka, ne znam. Da. Ali kažem, i opet se vraćam na onu staru izreku, da je motika nas ohranila. Sada normalno da je vrijeme drugačije, da je tehnologija napredovala i normalno da upotreba tih sredstava olakšava rad u poljoprivredi i pridonosi većim doprinosima, jer puno nas je, treba to sve nahraniti i ja mislim, mogu samo reći podržavati, neka daju poticaje ljudima, neka ljudi rade. Pa da, nekad ipak stroj ne može sve, valjda nas neće potpuno zamijeniti. Sigurno ne može na našim otocima, na onom tamo gdje su škrape, gdje tu sigurno stroj ne može, a trebalo i tim ljudima dati da ostaju dole, da se bave malo poljoprivredno, da se vraćaju tim kulturama, ako imaju vremena, nemaju svi vremena, nisu to neki doprinosi, nisu to neki profiti, ali to su gušti, što bih rekao, jedna pjesma, gušti su gušti, a i rekreacija i gušti rekreacija i malo koristi. Evo, malo prije ste spomenuli da se bavite s vrtlarstvom. Koliko ste dugo već u mirovini? Vidim da se ove vaše ljubavi vremena i meteorologije ne odričete tako lako. Već sam 12 godina punih, evo sa 13 godina sam već u mirovini,
ali meni se čini kao da je nisam umiran, eto, mogu zahvaliti, ne znam kome, da su mi to zdravije, dobro, plivam svaki dan, plivam taj kilometar plivanja u moru i ovdje u Zadru na bazenu, valjda vjerojatno mi je malo povratio i zdravlje i snagu i daje mi taj elan, iako godine rade ipak svoje, ali nadam se da ako bude u glavi dobro, da će biti, onda će biti u rukama i u tijelu dobro, a vjerujem da ste upravo s tim bavljenjem, malo povrtlarstvom, malo ovim, malo ovim. Ne bavim se ribarenjem. Misle svi ljudi kad sam na otoku da se bavim ribarenjem. Aha. Ja sam bio, čak sam bio osnivač jednog ribarskog društva na otoku, međutim ne bavim se ribarstvom i ribarstvo me čak ne zanima, nego to kad jedem ribu, onda me to zanima. Ali ne zanima me lov. Iako kad sam bio mlađi, to me zanimalo, imao sam vršnje, imao sam parangaliće i tako, bavio sam se tim sportskim ribolovom, sad se s time ne bavim. Sad se više motike vas. Sad više malo igram se, volim cvijeće i volim, kad sam slobodno vrijeme, volim čitati. Samo eto, to me u stvari rekreira. Aha. Čitanje me rekreira i to naročito me rekreiraju klasici. Sada čitam ponovo već sam neko rekao svojim prijateljima, sam pročitao recimo Don Kihota četvrti puta. I onda sam rekao, kako čitaš Don Kihota četvrti puta, pa to je literatura za srednjoškolce. Ne, to je literatura i za nas starije, za razbistra. I da je puno se da sa naučiti. Sad drugačije gledam na te knjige nego što sam gledao kad sam bio u srednjoj školi ili na studiju ili kad sam bio mlađi. Ali sada je to ipak neki drugačiji pogled. I mislim da svima preporučujem ovim mojoj generaciji, neka čitaju kad imaju slobodno vrijeme, neka ne gledaju televiziju, ali neka manje gledaju televiziju, neka manje ovoga slušaju neke druge stvari, ali neka čitaju, tako im će i mozak ostati u treningu. Baš trenirate i tijelo i mozak. Da, eto, neka vas što duže s nama, da nam uvijek govorite kako će nas vrijeme očekivati. Hvala sam se. Ne, nisam se ja umorio, ali već dugo trajem. Pa treba da dođu mlađi da preuzmu ovo. Ja ne znam. Neka uvijek je dobro imati i vas da nas savjetujete, tako da to je najbolja kombinacija. Dobro. Ali ja to uvijek po mlađim ostaje. Ja mlade vidim puno mladih pametnih ljudi koji treba da, i zato vjerujem u budućnost. Upravo zahvaljujem tim mladim pametnim ljudima. Kažu, mladi ljudi su lijeni, tako su i nama govorili kad smo bili mladima, su naše one generacije, prije godina su mi lijeni, ne. Mladi ljudi su vrlo pametni, puni su znanja i samo ih malo treba im pomoći i oni kad krenu u život, bit će i nama starima bolje, ako budemo još žive. Ma bravo, eto. Hvala vam puno, evo, lijepe riječi za kraj. Nadam se da ćete nam doći opet. Hvala vama.